Svakako. Dakle, ja uopće ne želim vjerovati niti Josipi Rimac, niti glavnoj državnoj odvjetnici. Dakle, Josipa Rimac je netko ko je osumnjičen za teška kaznena djela i korupciju i definitivno ne želim birati između nje i Zlate Hrvoj Šipek. To kao prvo. Ali ono što mene zabrinjava je druga stvar. Zašto je glavna državna odvjetnica na moje pitanje o korespondenciji s Josipom Rimac lagala? Ili ako nije lagala, kako je moguće da glavna državna odvjetnica je zaboravila da je komunicirala sa Josipom Rimac? I što je još više zabrinjavajuće, kako ona koja bi trebala znati o tom važnom spisu sve ne zna da se ona spominje u tom spisu. To samo pokazuje koliko je ta žena pogubljena, a pokazuje dakle da je pod ogromnim pritiskom. Zašto? Zato što se onaj kojeg je štitila, a štitila je to sada znamo Gabrijelu Žalac, jer nije predmet dakle dala Olafu, a morala je sukladno uredbi Europske unije i to se na kraju razotkrilo i tada isto lagala u Saboru da nije bila upoznata sa predmetom Žalac. Dakle, sada imamo situaciju da cijeli najuži krug Plenkovićevih suradnika je unutar ove korespondencije. Vidimo njegovu nervozu i ona, ja mogu razumjeti njenu situaciju, ona ne zna što će. Onaj kojeg je štitila, više ga je nemoguće zaštititi, žena je potpuno pogubljena i onda da, ja ne vjerujem da je ona čak namjerno lagala na to moje pitanje u Saboru, ali je u potpunosti pogubljena, jer od te laži bilo je jasno da tu ne može profitirati, dakle, jer postoji, u spisu su te poruke. Tako da ne bih ovdje se puno vodio onim što govori Josipa Rimac, dakle, jer je jasno koji je njen cilj, obraniti se na sudu, nego bi se vodio činjenicama u cijelom ovom slučaju oko glavne državne odvjetnice koja definitivno mora otići. Ja ponovno postavljam pitanje i Uredu Europskog javnog tužitelja i Hrvatskom DORH-u, što se čeka s Andrejom Plenkovićem? Dakle, zašto se ne pokuca na vrata premijera? I koga se štiti? Mi znamo da su Plenkovićeve veze i unutar Europske unije jake. Mi znamo da je njegova glazura unutar Europe bila dosta sjajna, ali ta pozlata otpada. I ja mislim da od razgovora sa europskim istražiteljima i od razgovora sa hrvatskim DORH-om Plenković i njegovi najbliži suradnici, pa čak i neki zastupnici, na primjer gospođa Jeckov, koja se također spominje u ovoj korespondenciji, pa onda Katičić i ostali, ne mogu pobjeći. Očekujete sutra, pošto sutra je glasovanje o izvješću radu, očekujete da će podržati, naravno, da... Pa oni su najavili da će podržati glavnu državnu odvjetnicu. Mislim da smo mi kao opozicija napravili sve, uputili zaključak, oni će moći pokazati svoj stav, ali ja mislim da će za hrvatsku javnost biti indikativno kad se pokaže da vladajući štite Zlatu Hrvoj Šipek, a svi znamo da ništa nije besplatno, dakle, očito i Zlata štiti vladajući.